Stao sam ovdje da vam pokažem jednu prelijepu panoramu. Pogledajte Vodnjan i crkvu Svetog Martina. Onaj zvonik je visok 60 metara. Pogledajte kako se lijepo vidi. Ovdje ispred to su vam Brijuni i Fažana. Pogledajte kako se lijepo vidi. Milina. Maslane se počele lagano javljati. Ovo ovdje naselje ravno ovako, to vam je Barbariga, a ono ovako ravno, ona crkva što se vidi, to je crkva Svete Eufemije, Rovinj. Pogledajte kako se lijepo vidi. Vidite? Milina.